informacije. Počasna jedinica i prva klasa polaznika ministarstva unutrašnjih poslova ostvarili vašu čast. Vi trebate biti čuvari mirnog sna naših građana. Čuvari blaga naših ljudi, ali čuvari i ustavnog i pravnog poretka Republike Hrvatske. Sam ispunio postavljeni zadatak i što odluči ministarstvo unutrašnjih poslova, bit će izvršeno. Vi ste izašli iz krila hrvatskog naroda. Vi ste začetak i buduće hrvatske vojske. Odine brigadiru, vojarna prve gardijske brigade je spremna za uporabu. Podignite hrvatski stijeg. Zazivamo, ali poručujemo da smo i spremni i opremljeni, i ustrojeni i uvježbani, a iznad svega odlučni osloboditi svaku stopu hrvatske zemlje. Pljesak je bio posljednje upozorenje i posljednji poziv na mirno rješavanje situacije. Hrvatska je pokazala da ima silu koja je sposobna sama osloboditi svoje okupirane krajeve.
početnog djelovanja snaga Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i uništenih neprijateljskih sustava veze, te topničke pripreme po vojnim ciljevima, hrvatske snage krenule su u akciju istodobno iz 30 pravaca, na bojišnici dugoj 700 km. Integracijom Hrvatskog Podunavlja početkom 1998. Vukovar je ponovno hrvatski, a u grad se vraćaju iz njega prognani Hrvati, smogavši snage da na ruševinama svoje prošlosti izgrade novu budućnost.
mira, a ne rata. To je bio mimohod budućnosti, a ne prošlosti. Mimohod dostojanstva. Mimohod kojim smo pokazali da cijenimo i volimo svoje, ali i poštujemo to.